Verbena je jednogodišnja i višegodišnja biljka visoka do 70 cm. Ima četverobridnu čvrstu, dugačku i golu stabljiku razgranatu u gornjem dijelu. Na donjem dijelu stabljike listovi su manji i grublje nazubljeni, dok su na srednjem dijelu veći i sastoje se od 3 režnja, od kojih je srednji puno veći od bočnih. Svi listovi su nasuprotni. Cvate od lipnja do kolovoza malim ljubičastim cvjetovima u klasastim cvatovima na vrhu stabljika. Sabire se cijeli nadzemni dio biljke i to najbolje u početku cvjetanja. Sušimo ju u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Vidac je jednogodišnja poluparazitska biljka s drvenastim puzećim korijenom. Stabljika je nježna, visoka 12 do 25 cm, pri vrhu slabo razgranata. Listovi su sitni, jajasti, sjedeći, urezano gruba, tamno-zelene boje. Cvjetovi su bijeli ili svjetlo-žuti s ljubičastom pjegom na bazi latice. Smješteni su u pazušcima listova na gornjem dijelu stabljike. Cvjeta od srpnja do rujna. Koristi se nadzemna stabljika. Bere se od početka lipnja do srpnja. Škarama režemo nadzemni dio biljke u cvatu. Sušimo ju u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Vlasac je sitna vrsta luka, visoka 15 do 35 cm. Lukovica je sitna i nježna. Iz nje izbijaju gusti, elastični, uski i šuplji plavkasto-zeleni listovi. Na vrhu stabljike, koja se jedva razlikuje od listova, u svibnju i lipnju cvatu crvenkasti cvjetovi skupljeni u polukuglasti cvat. Cijela biljka ima intenzivan miris po luku. Bere se kroz cijelu sezonu vegetacije, tako da se listovi odrežu u blizini zemlje. Ne vadi se kako bi mogla pustiti nove listove. Koristi se svjež. Vodopija je višegodišnja biljka duge, uspravne i pri vrhu razgranate stabljike, visoke i do 1 metar. Listovi su duguljasti, grubo nazubljeni, suženi u dršku, tvore rozetu i sliče listovima maslačka. Cvijet je lijepe svjetlo-plave boje, sa ljubičastim prašnicima koji imaju svjetliji vrh. Latice su na vrhovima nazubljene. Korijen je vretenast, valjkastog oblika. Koristi se list, cvijet i korijen. Korijen se vadi u proljeće i jesen, a zelen cijelo ljeto u vrijeme cvatnje. Korijen sušimo u sušari, a list u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. List se sabire i kao proljetno povrće koje se koristi svježe. Vrbovica je biljka uspravne neznatno razgranate u gornjem dijelu maljave stabljike. Visoka je 20 do 80 cm. Podanak je jako razvijen s puno vriježa. Listovi su sjedeći, dugi, jajoliki, nejednoliko nazubljeni sa šiljastim vrhom. Cvate od lipnja do rujna. Cvjetovi su sitni, bljedo-ružičasti sa 4 latice i rastu na duguljastim sjemenim mahunama. Kad odsvate, mahuna se raspukne i otkrije pahuljaste sjemenke koje raznosi vjetar. Sakuplja se cijela biljka u doba cvjetanja tako da se prelomi u sredini kako bi mogli narasti novi bočni izdanci. Režemo ju dok je još svježa.